Agencija za plaćanja u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju objavila je novi natječaj iz takozvane vinske omotnice. Ovoga puta riječ je o mjeri promidžba na tržištima trećih zemalja. Promidžba na trećim tržištima je jedna od tri mjere u okviru vinske omotnice, dakle bespovratnih sredstava Europske unije, kojima je cilj povećanje konkurentnosti hrvatskih vinara i vinogradara kroz mjere restrukturiranja i konverzije vinograda, izgradnje i opremanje vinarija te projekte marketinga i promocije vina. Iako je natječaj usmjeren prvenstveno prema vinarima kako bi se pomoglo tom sektoru da ostvari što bolji nastup na tržištu, javiti se mogu mnogi. Mogu biti sami proizvođači vina, mogu biti i javna tijela koja predstavljaju proizvođače vina, ali i udruge proizvođača i zadružni savezi, čije su članice barem tri zadruge koje se bave proizvodnjom vina. Dozvoljena ulaganja su vrlo šarolika, svega se unutar dozvoljenih ulaganja može pronaći, poput objavljivanja reklama u medijima trećih zemalja, ulaganja u odnose s javnošću, organizacija informativnih putovanja ili promotivne prodaje, sudjelovanje na sajmovima i drugim događanjima na tržištima trećih zemalja. Potpora koja se nudi kroz ovu mjeru uistinu je vrijedna pozornosti. Razina potpore iznosi čak do 80% ukupno prihvatljivih troškova. Unutar toga, zapravo 50% prihvatljivih troškova se odnosi na sredstva Europske unije, a 30% na sredstva državne potpore koja se financiraju naravno iz proračuna Republike Hrvatske. Najviši iznos ukupno prihvatljivih troškova po jednom projektu je 200.000 €. Stoga ne čudi da je nakon nekoliko natječaja za mjeru promidžbe na tržištima trećih zemalja do sada je realizirano 20 projekata s iznosom potpore od 6,4 milijuna kuna. Ovaj aktualni natječaj otvoren je do 31. prosinca.